Pa vi ste videli kako je biskup Dubrovački odmah reagirao i na neki način taj čin prepušta sudu, a kad je u pitanju savjest, onda to ostaje interno pitanje koje crkva rješava u osobnoj komunikaciji. A kad je u pitanju sud, prepušta sudu da rješava sudski proces. Tako da zapravo ne donosi sud prije završetka sudskog procesa. Ali kad je u pitanju savjest, tu je onda itekako isto tako interni program koji ga rješava. To ne znači da se ne mogu dogoditi. I to je bolna stvar što mi doživljavamo kao jednu duboku ranu. I na neki način prema tom čovjeku isto sačuvati i otvorena vrata, jer i on je čovjek, i on ima savjest, i on ima ljudsko srce, i njemu treba pristupiti i ljudski i vjernički, a za svatko, za svoje činje treba snositi posljedice. E sad, kada bi se ja danas vama, u crkvi naravno govorim, ne ovdje, ispovidio, a je li ta ispovijed moja, ono što ja kažem, ostaje zakopano, što se kaže, u zemlji kod vas, vjerski službenik? Pa vidite, u crkvi imamo razne slabosti. Ali možda ta svetost ispovjedne tajne za sad je, hvala Bogu, najviše čuvana. Ali ako sud traži od vas da kažete? Ne može. Ne može. Ne može. Rađe ću prihvat smrt nego odati ispovjednu tajnu. I to odmah ovdje kažem za sebe i pozivam svoje svećenike da tako hrabro nastupaju. I još samo jedna rečenica koja je vezana za ovu priču s kojom sam počeo ovaj dio razgovora. Kad ćete napraviti crkvu, katedralu na Grbavici? Crkvu na Grbavici. Kad dobijem dozvolu od općine Novosarajeva. Što vam ne daj? Eto, čekam. Ajde, ja se iskreno nadam da ćemo... Čekamo. Da ćemo do sljedeći Božić imati crkvu na Grbavici. Ne bih htio pred Božić da ispadne to opterećavajuće, ali volio bi da ne samo općina, nego i grad i kanton pokažu veću hrabrost da se ta riješi stvar. Jer 28 godina ta župa nema župne crkve. Nadamo se da će imati vrlo brzo još jedan blok reklamnih poruka, pa ćemo se vratiti još interesantnim temama oko Božića i našeg kardinala. Gospodine Puljiću, kažite mi, koji je vama u vašem životu najdraži Božić bio? Jeste vam se iznenadio malo? Pa jeste, jer su brojni. Teško mi je odvojiti. Ne, ja sam vas ovo pitao za vaš, znači vaš obiteljski. Da, moj obiteljski. Kasnije ću vas pitati za vaš... Da, recimo, i kao dijete, svaki mi je bio Božić u obitelji poseban doživljaj. To je jedan draži doživljaj u godini bio u obitelji, jer sam ja brojne obitelji, vjerničke obitelji, gdje je na neki način obiteljski se pripravljalo za Božić. Jedan od ljepših je trenutaka što smo ustajali jako rano, bilo snijeg, bilo ne bilo, vrijeme, ne vrijeme, išli smo na zornice u Trapijsku crkvu koja je velika, ogromna i u njoj smo doživljavali evo te mise, zornice kao pripravu za Božića, onda poseban doživljaj te božićne ispovjedi, a onda božićna ponučka i nakon, jasno, badnji dan, dan posta, pečenica se peče, a mi djeca bi malo oblizivali se, ali ne smiješ, zapovjeđeno je post je. Tako da smo mi to djeca doživljali i tu zabranu jednu radost, čekam Božić, ovo što je danas zabranjeno, sutra će biti dozvoljeno. Tako da je to jedan posebni dječji radost, a onda kad dođemo s ponučke, svečano obiteljsko načinjanje pečenice i čestitanje Božića, a onda i samo slavlje tog dana obiteljskoga i onda sva tri dana, jer u mojoj obitelji treći dan Božića je bio obiteljski dan, jer moj otac je slavio imendan, onda smo se okupljali posebno svi prijatelji, kumovi. Svi su mi ti dani bili dragi. Možda bila jedna posebna težak Božić kao dijete 57. godine, kada bila je ta reforma koja nas je izreformirala, da smo ostali bez mnogo stvari i tad je bio prva godina da nismo imali pečenice.
To je ovako, mi smo to djeca doživjeli, nešto fali u kući. Ali taj doživljaj da smo zajedno, to je možda najljepši osjećaj. E sad, kao vjerski službenik, bez obzira od veličasnog do kardinala, koji bi vam bio najdraži Božić u tom vremenskom periodu? Pa znate, da budem iskren, najdraži mi je Božić bio kada sam slavio ponoške u ratu da nije niko poginuo. Jer sa strahom sam slavio te mise, večernje, nismo imali svjetla. I sa strahom sam, ako slučajno neko pogine, bit će mi strašno krvav Božić. I mi to smo bili dragi Božići kad niko nije poginuo. A je se desilo da je neko poginuo? Nije, hvala Bogu. Nije, hvala Bogu. A kažite mi... Barem oko crkve. Još samo nešto oko ovih naj Božića. Najneobičniji Božić? Pa možda moj prvi Božić kao svećenik. Što? Zato što sam tada postao svećenik nakon potresa. I jako sam puno radio kao kapelan u jednoj župnoj crkvi koja je nije jedina bila srušena, okolo su jako srušene i nisu upotrebe bile, jako je puno ljudi dolazilo na ispovijed, jako sam puno ispovijedao. I onda zornice i sam Božić i ponoćka i sve. Kada je sve završilo, ja ostao sam. Koji sam toliko Božića doživljavao u obitelji, sad sam ostao sam. I sjedio sam, to ne krijem, bila je to jedna vrlo unutarnja borba. Onda sam se sjetio Izidora Poljaka, pjesnika i župnika, koji je slavio imendan na Bijelom brdu, a to je početkom veljače, kad je snijeg zapadao, nikomu nije došao za imendan. On je uzeo čašicu, nazdravljao, zdrav da si mi lijevi čošku, zdrav da si mi desni čošku. I onda, Izidore, nikog ne krivi, u to ime Bog, sam si to htio, u to ime Bog te poživi. I ja sam tad se sam rekao, sam si htio, Bog te pozvao, prihvatio se, prihvati i ovu cijenu svoga svećeništa. I samoću živjeti u Božiću. A je li ikada bilo teško da ste htjeli da odustanete od ovog ne, puta? Ne, nikada nije. Nikada niste nikada. Imali tih dilema? Nikad to. Niti kao đak, a kamo kao svećenik. To dilema, ali je bilo vrlo teških momenata i vrlo velikih žrtava, ali nikad mi nije postalo to pitanje. Žao mi što sam postao svećenik. Nikad nije bilo. A kažete mi sad, evo ja kao Hrvat, kao katolik, imam recimo dilemu u glavi. Božić ili Uskrs, kojim je blagdan draži, koji je bliži? Zašto ta uvijek dilema postoji? Ja nemam dileme. Koji vam je draži? Nije, jer koji vam je prst draži? Svi su dragi. Znači ta dilema nema ni oko blagdana. Nemam, u mene nema. Ne znam koji mi je blagdan draži. Božić je Božić, Uskrs je Uskrs, Velika Gospa je Velika Gospa, Sveti Ivo je Sveti Ivo. Nismo govorili o Božiću, zbog čega je to Božić. Govorili smo više naših intervjua da je rođenje Isusa, da je to zbog toga Božić, da se rodio Bog. Obiteljski je to dan, jer je Bog sišao kroz obitelj ljudima i zato obitelj na svoj način Božić doživljava kao svoj blagdan. A čovjek je socijalno biće upućeni na obitelj i zato normalno je da doživi obitelj jednog gnijezda ljubavi. I zato mi je stalo da društvo vrednuje obitelj i zato mi je stalo da pomogne da obitelj se sačuva kao gnijezdo ljubavi. Time dajemo šansu da djeca normalno rastu. Onda se neće događati ovakve agresivne stvari kao što se događa u svijetu. Jer se obitelj izgubila sposobnost razgovarati. A kažete mi, obzirom da mi ranije snimamo ovu emisiju zbog raznoraznih obaveza o kojima nećemo govoriti, nema veze, ali šta će vaša poslanica Božićna ove godine? Da, moja poslanica vezana upravo s godinu vjere. Jer je godina vjere i želim da Božić doživimo kao blagdan vjere, a ujedno da slaveći Božić ojačamo vjeru i da zapravo otkrijemo radost vjere. Živjeti vjeru koja osmišljava život, koja na neki način daje
nadu i snagu svakdanjih življenja. Mm-hmm. Pa u tom duhu sam baš povezano i sa biskupskom sinodom u Rimu, nova evangelizacija, gdje bi zapravo obitelj bila ona prva koja će prenositi vjeru u svojoj kući, a onda i na neki način naša biskupija koja se sprema za biskupijsku sinodu, da se pripravi na to. Kako bi svi bi doprinijeli da naša biskupijska sinoda pripravi se dobro i ostvari se dobro. Ja vam želim svo zdravlje ovog svijeta, želim vam sreću, želim da postanete papa. Ne mislim da ću imati veće ja koristi od vas, pošto bi napravio knjigu, jeli? Nego vam doista želim svu sreću u životu. I sad na kraju emisije, ja znam da je Božji dan, blagdan darivanja. Vi ste nešto donijeli da darujete meni. Jesam, donio sam, već nakon toliko vremena zajedno razgovaramo i ugodno razgovaramo. S vama je ugodno razgovarati, hvala vam lijepo. Vi, iako pitate i neka teška pitanja, nisu ubitačna. To je jako važno. Otvarate mogućnost. Ja sam vam donio Bibliju, Sveto pismo, jedno svečano izdanje. Ovo je Biblija koju je preveo moj predšasnik, nadbiskup Ivan Šarić, i mi smo ga izdali kao jedno posebno bogatstvo naše nadbiskupije. E, ovo svečano izdanje vama, pa kad vam bude sumorno i teško, posegnite za njom, rađe nek za sedativima. Da vam hoću, svakako, bude nadahnuće. Svakako, hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo, kardinalu, ovdje ima i vaša posveta, evo to što mi je izuzetno drago. Posvetio. Da. I na kraju emisije, samo da još, sjećam se između ostalog da smo u ovim našim razgovorima, da smo razgovarali više puta i da evo za ovaj blagdan Božić, da odjavimo takvu emisiju, da ste mi jednoj emisiji rekli otprilike ovako, komšija je mio, makov je vjere bio. Svi su nam dobro došli. To je poslovica, ja sam ljubitelj narodnih poslovica. E, u tim narodnim poslovicima ima i ta, a ima i ona, komšija je prečenik brat, dok brat sazna, komšija je pomogao. Hvala lijepo. Poštovani gledalci, bio kardinal Vinko Puljić. Razgovarali smo o Božiću, ali i o nekim drugim stvarima. Bilo bi dobro u ovim nekim drugim stvarima da oni koji su prozvani da se dozovu pameti, što bi se rekao. Budite uz program televizije OBN. Mi se vidimo za 7 dana u novoj emisiji Teleringa.